Cilj Caritasova istraživanja u župnim zajednicama bio je razumijevanje siromaštva unutar obitelji kao središnje stanice društva, kao i između pojedinca i zajednice. U istraživanju je ispitano 33.180 osoba, odnosno 9.752 obitelji u 88 župnih zajednica. U presjeku podataka došlo se i do spoznaje kako 40,6% obitelji je potrebna neka vrsta pomoći, a 5,4% obitelji je koje primaju neku vrstu pomoći. Caritas je samo jedna organizacija koja se suočava s brojnim problemima i nije u mogućnosti zadovoljiti sve potrebe koje se javljaju u pojedinim područjima. Kako bi se razriješili ovi problemi, cilj je osvijesti i pokrenuti lokalnu zajednicu da pomogne najpotrebitijim članovima. Da bismo istražili jesu ljudi spremni pomoći u zajednici, postavili smo i sljedeći set pitanja koje se odnosi na solidarnost i spremnost zajednice da pomogne svojim ugroženim članovima. Iznenađujuće, kao što možete vidjeti na ovom grafikonu, rezultati su pokazali da 60,1% obitelj spremno pomoći drugima u nevolji. Kada se radi o načinima na kojima bi se moglo pomoći, u 61,3% se radi o dobrovoljnom radu, a dosta zanimljivo da 40,1% ispitanika navodi da je spremno pomoći drugim obiteljima u svojoj zajednici financijski, naravno u skladu sa svojim mogućnostima. Caritas u Bosni i Hercegovini i biskupijski i župni nastoje ublažiti pojedinačne nevolje ljudi. Međutim, njegova zadaća je i sljedeća. I redovito prikupljanje informacija o radu, problemima, projektima i potrebama Caritasa svih naših biskupija, njihovo obrađivanje i predstavljanje javnosti, zatim kao zadaći također ima poticanje javnosti na karitativni rad i suradnju, te promicanje suradnje s drugim karitasima i drugim humanitarnim organizacijama u zemlji i u inozemstvu. Djelatnici Caritasa su svjesni da kršćanska vjera u praksi nužno potiče na osjetljivost za druge, na otvorenost prema drugima i na zalaganje također zajedno s drugima u promicanju i ostvarenju općeg dobra. To uključuje i poticanje građana da aktivno sudjeluju u javnom životu, osobito u poštivanju i promicanju temeljnih prava ljudske osobe, u razvijanju duhovnih i vremenitih dobara, osoba i društva, u izgradnji, čuvanju i promoviranju mira i sigurnosti za sve. Caritas nadbiskupije Vrhbosanske dnevno među ostalima spravlja 500 obroka i dostavlja ih ugroženim obiteljima i pojedincima u Sarajevu. Međutim, potrebe su sve veće. Ono što već duže vrijeme nekako uviđamo jest da, nažalost, kroz onaj broj nezaposlenih ljudi itekako se povećao zapravo broj siromašnih. To je najočitije prema onim zahtjevima, zamolbama koje mi ovdje svakodnevno primamo ovdje u našoj upravnoj zgradi, dakle ovdje u sjedištu Caritasa Vrhbosanske nadbiskupije, i gdje je zapravo nemoguće udovoljiti svim tim zahtjevima. Onda se pokušalo nekako kroz prikupljanje ovih materijala uočiti prave istinske razloge siromaštva, vidjeti što dovodi zapravo do siromaštva u Bosni i Hercegovini, je li to jedan začarani krug u kojemu se nalazimo i imali mogućnosti izići iz njega. Caritasovo izvješće o siromaštvu poziv je i poticaj svima za zajednički napor oko smanjenja siromaštva i socijalne isključenosti. U zajedničkim naporima solidarnost mora biti trajna obveza i osnovno načelo u borbi za opće dobro. U izvješću se također osobito apostrofira težak položaj osoba treće životne dobi, to jest onih iznad 65 godina života.